Sjednicu Parlamenta Federacije BiH prati Ivan Pavković. Ivane, šta se trenutno dešava na sjednici? Pa evo, Marina, došlo je do određenog pomaka. Naime, napokon je usvojen makar dnevni red. Jedna je, dakle, točka dnevnog reda, to je izglasavanje nepovjerenja vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Sporno je bilo to što su u SDA i HSP utvrdili kako se time ne poštuje poslovnik o radu i parlamentarna procedura. Naime, da bi parlament raspravljao o smjeni vlade, odnosno o nepovjerenju vladi, o tome je trebala prethodno odlučiti vlada Federacije BiH ili ne odlučiti, ali, dakle, parlamentarna rasprava mogla se odvijati tek mjesec dana nakon što je taj prijedlog upućen u vladu. Premijer Nermin Nikšić kazao je kako je taj prijedlog dobio prije mjesec dana. Međutim, iz SDA i HSP-a kažu kako su njihovi ministri taj prijedlog dobili 10 dana kasnije, te smatraju kako se sjednica na toj točki dnevnog reda danas nije smjela dogoditi. Međutim, evo, sa 60 ruku za i 24 protiv, dnevni red je ipak usvojen i mnogi ovdje pretpostavljaju da će takav biti i konačan ishod ove rasprave. Marina? Dakle, kakva su očekivanja? Naše narodno pitanje je da li će nepovjerenje vladi biti izglasano? Pa evo, dakle, svi očekuju da će biti, s obzirom na ovaj ishod glasanja o dnevnom redu, dakle, stranke nove parlamentarne većine imaju dovoljnu ruku, dovoljno potpore u parlamentu da to izglasaju. Nakon toga bi u petak o tome trebao odlučivati Dom naroda parlamenta Federacije BiH, tamo je SDA, evo, čuli smo i prilogu, već najavila kako će potegnuti pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Potom bi to trebalo ići na Ustavni sud Federacije BiH, to je opet sporno jer Ustavni sud radi u krnjem sazivu i pitanje što bez tri sudca koja tamo nedostaju, taj sud može odlučiti ili ne. Opet, dakle, ako se izglasa nepovjerenje vladi Federacije BiH, ona ostaje raditi i to u nekakvom tehničkom mandatu, iako mnogi ovdje kažu kako to nije ni tehnički mandat, teško je zapravo opisati. Ona bi zapravo imala sve ovlasti kao i do sada, ali ne bi mogla praviti neka nova zaduženja i ne bi mogla vršiti imenovanje. Ona bi, dakle, djelovala u ovom sazivu kakav jeste, uz tu odluku o nepovjerenju, dok se ne izabere nova vlada. No, da bi se izabrala nova vlada, opet to treba potvrditi predsjednik Federacije BiH, njegova dva zamjenika, tako da je zapravo neizvjesno kako će se cijeli ovaj proces odvijati. Izvještavat ćemo i dalje sa sjednice Parlamenta Federacije BiH. Čuli ste Ivana Pavkovića. Ivane, hvala mnogo.